Qigong kao disciplinu spominju spisi još od prije 7, a u Kini je službeno prihvaćena prije 5000 godina. Kada je 1200. majstor Shaolin Kung Fua i liječnik tradicionalne kineske medicine kombinirao to dvoje, nastala je terapijska borilačka vještina koja ne ozljeđuje, Tai Chi. Svake srijede 30 polaznica vježba Tai Chi i Qigong u gerontološkom odjelu za starije i nemoćne osobe na Ravnicama u Zagrebu. Qigong je u stvari, kako bi to preveli, rad sa energijom, znači rad s disanjem, odnosno vrhunski rad, ne, sa energijom, odnosno sa našim vlastitim zdravljem, sa stanicama, sa kostima, sa mišićima i tako dalje. Ne. Znači zdravstveni efekt. Qigong se koristi u Kini, znači u sportovima vrhunskim. Ne. Dok Tai Chi je recimo jedan oblik Qigonga, mi često ga nazovu komplicirani oblik Qigonga. Ovo vježbanje ima i efekta na zdravlje, na koncentraciju, na osteoporozu, na tlak. Ja se super osjećam poslije toga. Potiče protok energije i krvi u tijelu unutarnjim organima. Vježbama se potiču meridijani odgovorni za pojedine dijelove tijela. Tai Chi je jedna od tih kompletnih vježbi koja aktivira cijelo tijelo, odnosno unutarnji dio, unutarnju gimnastiku, znači organe, unutarnje mišiće, tetive, ono što je bitno, znači mišići, kako radimo s tetivima i mišići rade, znači nije naglasak na mišićima nego na tetivama, kostima i naravno ono što cijelo vrijeme govorim učenicima, na osmijeh. Znam doći umorna, teške kosti, ali nakon Tai Chi-a ja imam razgibane zglobove, opuštene mišiće i živce. Osjećam se kao ptica, poletjela bi. Tai Chi je posebno dobar za zlatnu dob. Aktivira dijelove tijela koje smo tijekom godina zapostavili. Smo bili mlađi, radili smo s mišićima. Htjeli smo raditi samo s mišićima. Kad idemo stariji, ono što mi nazvali mi na zapadu, ne, znači zapravo mišići popuštaju. Tetive ne stare. To su otkrili kroz i medicinska istraživanja. Tetive ne stare, a mišići da. A kad radimo na tetivama, onda automatski i mišići dobiju svoju energiju. Ove vježbe baš djeluju opuštajuće, da se meni ti kralješci malo namještaju. Evo, ja radi toga najviše i osjećam se puno bolje i sa manje bolova. Osim što poboljšava koncentraciju, Tai Chi je najbolji za razvoj ravnoteže. Da mi je bolja komunikacija s ljudima, da bolje pamtim i tako. Pamćenje mi se poboljšava. Onda bolovi u mišićima, ne trebam tablete, nego vježbanjem. Emocije koje smo nakupili tokom godina, znači mi sad balansiramo, tako da emotivno, fizički, u svim pogledima je dobro za zlatnu dobu. Izvrsno se osjećam, perfektno je, velim, i psihički i zdravstveno, tako da to za mene nešto znači, puno. Vježbajući samo 1 sat tjedno i vi se možete osjećati bolje, vitalnije, zdravije, imati pod kontrolom vlastito zdravlje. Pokušajte.